nerazumijevanje. Molim vas, pročitajte dakle odredbe Zakona o obveznim mirovinskim fondovima, gdje je i do sad bilo propisano da se velika većina tog novca ulaže u državne obveznice i vrijednosne papire sa jamstvom, odnosno garancijom države. Dakle, diversifikacija ulaganja mirovinskih fondova postojala je prije, postoji i danas, i ovo je samo jedan od modela koji smo ubacili i uvrstili u hrvatsko zakonodavstvo kao preporuku, dakle, OECD-a, organizacije čije je Hrvatska pristupni član i gdje je jasno iskomunicirano i predloženo da se otvori više mogućnosti ulaganja, dakle, izravno putem alternativnih investicijskih fondova, a smanji, i što smo zapravo i napravili, obveze mirovinskih društava u ulaganje u obveznice i vrijednosne papire sa garancijom države. Dakle, nema bojazni, nema straha, prosječna mirovina u Hrvatskoj u mandatu ove vlade narasla je za više od 191 euro za razliku od one SDP-ove, kada je u 4 godine prosječna mirovina rasla svega 8 euro. Kad to stavite na vagu, neka onda hrvatski umirovljenici, kako današnji, tako i budući, odgovore kome u ovom konkretnom slučaju mogu vjerovati. Ono što je zaista cilj i zadaća ove vlade, svim dakle, kategorijama, posebice dakle, umirovljenicima omogućiti bolji standard, tu smo zaista pokazali da brinemo o toj skupini, sedmi krug izravne pomoći našim umirovljenicima kroz sve ove zakonske izmjene dovoljno govori o ozbiljnosti vlade da do kraja mandata realizira sve ono što se je strateški zacrtalo. O tome kad će biti izbori, svi ćemo na vrijeme dobiti informaciju i sukladno tome se pripremiti. Oni koji bi pričali nešto o umirovljenicima, o hrvatskom mirovinskom sustavu, ni dan danas, bore se i pozicioniraju se da dobiju povjerenje hrvatskih građana, nemaju niti slova zapisano. Na koji način poboljšati hrvatski mirovinski sustav? Mi to radimo, radna skupina promatra dakle, sve stupove hrvatskog mirovinskog sustava i sasvim sigurno dakle, će izaći sa preporukama već u prvom dijelu 2024. godine. Evo, hvala vam svima na dolasku i sve najbolje.